selo malo, što bake sebe je prozvalo. Tu seljaka mnogo ima, što u polju rade dok ne dođe zima. Ja rođen sam u Bakiću i u njemu živim, jer je divno selo moje, njemu ja se divim. Ja ulicu svaku znadem i poljane naše sive, šume zelene i žitom zasijane njive. Naraštaji mnogi živjeli su tu, umirali i rađali, skupa u dobro i zlu. A Bakić moj dragi stoji dalje na mjestu svom, tu je moja kuća, tu je moj dom. Sve se obudi, želim da danas sunce sja i da su svi sretni i da svako sanja o mašta i igri sve. Se zoveš mi, ti si doma, u toj se školi uči kako sam jesti, kako biti kada se žedan, sam na noru sjesti. I još i još i ništa više, tu pasti nije sramota, jer ta je škola, škola života. Pasti nam tople niti, ljubavlju na sunce kiti, mi želimo u visine, jaki čvrsti ko planine. Plavo nebo sunce zove, to je put za sretne snove, nadom dječji snove, zovu darom su za čiste snove. U prirodu doći i držati u krug 2-3 minute, vježbati noge, vježbati ruke, uvući trbuh, ispraviti leđa i po redu raditi vježbe mnoge. Za zdrav duh u zdravom tijelu, dobro dođe tijelo vježba, dok je priroda mirisno svježa. Posljednja opomena, poštovani odrasli, vi ste životinje uništili, svaki dijelić, livad ste ogradili. Na slobodnom zemljištu nešto sagradili, samo beton, čelik i plastika mora postojati. Oblaci su otrovni, ptice ugibaju, vama to ništa ne znači, opasno živa. A vi samo kukate kako je sve vrlo teško, nije nego se vi ponašate pohlepno. I ako ne prestanete protiv života griješiti, mi ćemo ovaj znajte pod skrbništvo staviti. Kad bi naši sportovi bili skakanje i vriskanje, plakanje i guranje, šakanje i divljanje, pa ne sam zjevanje, trčanje, mlačenje, olimpijski sportovi ti, medalja su zlati, osvojili bismo mi. And the signs biz are bizing all about. Thank you.
Ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin. Bog izvor i početak sviju stvari, od koga nam sva dobra dolaze, bio sa svima vama. Kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i odpusti nam duge naše Duha Svetoga, sašao na vas, najprije žive koji ćete se ovdje veseliti, igrati i skakati, a onda i na sve ovo što se lijepo izgradili, draga ravnateljice, za odmor ove dječice, ali i ovih nas starijih kosti, ovako da se možemo malo boliti. Evo sad ću ja malo otići okolo, malo to posvetiti ovom svetom vodicom i na taj način zaključiti ovaj blagoslov. Vi možete dalje sa svojim rasporedom. Hvala vam lijepa što ste me pozvali. Hvala velečasnom. Nastavljamo sa programom. Voditeljice. Sada nam dolaze Ivana i Lorena koji će nam otvijati Ima jedna duga cesta. Cesta mira, cesta mira i ljubavi. Ima je to je